Na Lapadskoj obali nikada nije bila ni predviđena staza za slijepe i slabovidne osobe. Dvije taktilne površine omeđuju biciklističku stazu. Osobe oštećenog vida kreću se pješačkim dijelom. I samo je ovo desno taktilna zapravo vodilja za osobe slabovidne i slijepe. Tako da u principu ovaj pločica rasvjetnog stupa je stupala dijelom manjim u taktilnu površinu, ali ona tu slijepim osobama ne smeta. Uoči parlamentarnih izbora dogovorena je koalicija SDP-a i Centra. Komunikacijski stručnjak Krešimir Macan poručio kako se radi tek o matematičkom izračunu, a ne svjetonazorskim sličnostima. Ako se na vrijeme otkrije, rak debelog crijeva izliječiv je u 9 od 10 slučajeva. Cijeli mjesec traju akcije kako bi se građane informiralo o ovoj bolesti. Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji, pratite vijesti Libertas televizije. Nakon posljednjeg priloga o Lapadskoj obali vezano uz taktilne površine koje omeđuju biciklističku stazu, postavilo se pitanje kako će slijepi i slabovidni pješaci razlikovati taktilnu površinu namijenjenu njihovom kretanju od taktilne površine postavljene samo radi simetrije s biciklističkom stazom. U današnjem prilogu donosimo odgovor. Stiglo je objašnjenje grada Dubrovnika. Na Lapadskoj obali prema pravilniku nije predviđena taktilna staza za slijepe i slabovidne osobe. Napravljena je biciklistička staza duž obale koja je omeđena dvijema taktilnim površinama. Lijeva površina nije namijenjena za kretanje osoba oštećenog vida gdje se i nalazi rasvjetni stup, dok desna taktilna površina predstavlja crtu upozorenja za slijepe i slabovidne osobe, stoji u pisanom odgovoru grada Dubrovnika. Slabovidna osoba ne bi trebala ni hodati biciklističkom stazom. Ona na početku odmah ima poprečnu taktilnu površinu koja označava početak biciklističke staze. Dakle, ona hoda zapravo desnim dijelom, ovim pješačkim dijelom. I samo je ovo desno taktilna zapravo vodilja za osobe slabovidne i slijepe. Tako da u principu ovaj pločica rasvjetnog stupa je stupala dijelom manjim u taktilnu površinu, ali ona tu slijepim osobama ne smeta. Uklanjanje nedostataka na Lapadskoj obali trebalo bi trajati godinu dana. Kako je gradonačelnik naglasio, radi se o normalnoj proceduri nakon otvaranja obale. U tom razdoblju, osim uklanjanja pojedinih nekvalitetnih kamenih ploča, gradska je uprava primijetila još jedan nedostatak. Mi jesmo uočili da je izvođač zaista po projektu šetnice zaboravio ugraditi dvije taktilne površine koje smjeravaju slabovidne prema autobusnoj stanici. Riječ je o ovoj prvoj, kad idemo s Batale prema Orsanu, prva autobusna stanica nema taj procijep preko biciklističke staze koje smjerovao. Tako da to ćemo ubaciti, a na ovoj drugoj to imamo. Tako da evo, to je jedan nedostatak koji planujemo otkloniti. A mi ćemo svako kontaktirati udrugu slabovidnih i vidjeti s njima da li oni imaju još nekih možda zahtjeva koje možemo udovoljiti da poboljšamo situaciju. Od našeg posljednjeg priloga o Lapadskoj obali, kada se udruga slijepih i slabovidnih osoba čudila nad činjenicom kako ih nitko iz gradske uprave nije kontaktirao, ni pitao za prijedloge što korigirati na Lapadskoj obali kako bi im kretanje njome bilo što jednostavnije, izgleda kako je u nekoliko dana i to obavljeno, pa su sada i udruga i grad Dubrovnik zadovoljni postignutom suradnjom. Crta vodilja do prve autobusne stanice trebala bi se napraviti do travnja, kada je zadani rok izvođaču radova. Za nadolazeće izbore najavljena je koalicija SDP-a i 9 lijevo orijentiranih stranaka, među kojima je i Centar. Iako svjetonazorski nisu posve slični, imaju zajednički cilj. Komunikacijski stručnjak Krešimir Macar komentirao je kako se radi o matematičkim predizračunima, a manje o svjetonazorskim poklapanjima. Hrvatska oporba se ujedinila pred nadolazeće parlamentarne izbore. Svoju su koaliciju odlučili nazvati za bolju Hrvatsku. 10 lijevo orijentiranih stranaka udružile su se zbog zajedničkog cilja. Smijeniti HDZ sa vlasti. Mislim da smo napokon su svi prepoznali sve manje stranke da je SDP lider i za pobijediti HDZ da trebajući s nama, to jest da sa sinergijom svi skupa možemo napokon učiniti nešto za hrvatske građane i za Hrvatsku. S obzirom da su ovo definitivno najvažniji izbori nakon 20 godina, gdje su ovo izbori za hrvatsku državu i za hrvatski narod. Unatoč nesuglasicama Splitskog centra s SDP-om i unatoč izjavi predsjednika SDP-a Peđe Grbina kako su te dvije stranke svjetonazorski različite, izgleda kako su ipak pronašli zajednički jezik.
Sam uvjerena da svih ovih 9 stranaka se može ujediniti oko nekih tema, kao što recimo reforma pravosuđa koja nam je preko potrebna, kao što recimo borba protiv korupcije i organiziranog kriminala. To su velike teme i to su poslovi koji da sljedeće 4 godine da se samo time bavimo imali bi što raditi. Tako da ima sasvim dovoljno onih tema oko kojih se možemo ujediniti, a i onih oko kojih možemo reći da ćemo u Saboru glasati po savjesti, pa kako već bude. Koaliciju SDP-a i lijevo orijentiranih stranaka komentirao je i komunikacijski stručnjak Krešimir Macan, koji kaže kako nije riječ o svjetonazorskim poklapanjima, već čistoj matematičkoj računici. To bolje da birači imaju više izbora, je to uvijek bolje. Samo je problem kad imate tako puno izbora da svi ne prelaze prag i onda dio tih glasova propadne, makar ljudi odaberu stranku kojoj žele dati podršku. Ovim okupljanje se izbjegava da svi ti glasovi propadnu, tako da u principu ideja ove velike koalicije s te strane je da maksimiziraju broj mandata tamo gdje lošije stoje. Tamo reći gdje centar ne bi sam prošao, onda će se prilijepiti na SDP. I ako će to napraviti generalno po cijeloj Hrvatskoj, onda će se tamo gdje centar dobro stoji dogovarati da im se daju neka izvjesna mjesta koja će realno biti sigurna ili će biti neka granica pa ćete ih morati preferencijalnim glasovima dobiti. Ideja je, smatra Macan, da se niski postoci glasova pridruže višim postocima kako bi eventualno došlo do mandata u određenoj izbornoj jedinici. Ukoliko ostane tek na matematičkoj računici, bit će pozitivan ishod za koalicijske stranke, no ukoliko se krene zadirati u svjetonazorske poglede, tada bi se mogli javiti minusi koaliranja, zaključuje komunikacijski stručnjak. Za sada na lokalnoj razini stranke se nadaju ostvarenju cilja i osvajanju što većeg broja mandata u Saboru. Ožujak je mjesec svjesnosti o raku debelog crijeva. Diljem županije organiziraju se razne akcije kako bi se svi zainteresirani mogli bolje informirati o ovoj bolesti. Posjetili smo jednu takvu javno-zdravstvenu akciju u Mokošici. Hrvatski je sabor na sjednici 11. veljače 2022. donio odluku o proglašenju mjeseca ožujka mjesecom svjesnosti o raku debelog crijeva u Republici Hrvatskoj. Rak debelog crijeva je jedan od vodećih uzroka pobola i smrtnosti u svijetu s gotovo 2 milijuna novoboljelih i gotovo 1 milijun smrtnih slučajeva godišnje. Ako se na vrijeme otkrije, rak debelog crijeva izlječiv je u 9 od 10 slučajeva. Stoga je važno redovno se odazivati na preventivne preglede. Odlukom Vlade Republike Hrvatske krajem 2007. godine usvojen je nacionalni program ranog otkrivanja raka debelog crijeva. Svake 2 godine pismom se pozivaju sve žene i muškarci u dobi od 50 do navršene 74. godine da naprave test na nevidljivu krv u stolici. Osobe s pozitivnim nalazom upućuju se na probirnu kolonoskopiju. U Mokošici je danas tim povodom organizirana javno zdravstvena akcija na koju su se mnogi građani odazvali. Čula sam, dobro je i drago mi je da je ovdje došla i da mi se skupimo ovdje i saslušamo šta nam struka govori. I van ovakvih akcija, jer se sami nekad informirate? Bude akcija, svake godine naše sestre patronažne prirede akciju i svake godine bude akcija. I koliko mislite da je važno da su ljudi bilo koje dobi informirani o ovakvim događanjima? Važi, vrlo, vrlo, vrlo dobro važi i želim da ovako uvijek ostane. Ja sam više stara i život je pri kraju, ali i naše sestre i ja i za moje doktorice ovdje imam samo riječi hvale. Eto. Nacionalni program ranog otkrivanja raka debelog crijeva usmjeren je poboljšanju zdravlja populacije jer se ranim i pravovremenim otkrivanjem i sprječavanjem bolesti omogućava bolja kvaliteta života. Više o prevenciji i radnoj detekciji raka debelog crijeva donosimo u rubrici Na dnevnoj bazi. Ožujak je mjesec svjesnosti o raku debelog crijeva, cijeli mjesec očekuje nas niz aktivnosti, pa tako i ova danas u Mokošici. O čemu se točno radi, reći će nam županijska koordinatorica nacionalnog programa ranog otkrivanja raka debelog crijeva, doktorica Marija Mašanović iz Zavoda za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije. Dobar dan. Dobar dan. Evo, iza nas vidimo već niz zainteresiranih ljudi, velika akcija danas, o čemu se radi, zašto je ovo važno? Dakle, u mjesecu ožujku koji je posvećen znači, ovom sijelu raka, koje je najučestalije sijelo raka iza raka pluća, raka prostate i raka dojke, dakle, za osobe kad gledamo oba spola,
Znači, a imamo mogućnosti preventive. Došli smo ovdje kod, evo za početak, sugrađana u Mokošici da zajedno sa patronažnom službom Doma zdravlja Dubrovnik napravimo jednu javnozdravstvenu aktivnost, pokažemo ljudima da u biti jednostavnim načinom se može prevenirati uz napredovali oblik raka koji u biti odnosi najviše i života od ove bolesti. Tako da evo, naši sugrađani mogu u interaktivnoj bazi vidjeti da li su, znači, dobili pozivno pismo sa testovima na kućnu adresu i ako nisu, mogu ga dobiti ovdje. Napominjem da je nacionalni program organiziran za zdrave osobe oba spola u dobi od 50 do 74 godine i mogu se svi koji su u toj dobi, a ne boluju od bolesti crijeva, niti su oboljeli od raka debelog crijeva, javiti na naš telefonski broj u Zavod za javno zdravstvo 0800 345 066 i zatražiti sve informacije. Danas ljudi koji su došli, zapravo što ih je dočekalo, kakva vrsta pregleda? Dakle, prvo su s našim patronažnim sestrama mogli obaviti pregled vrijednosti šećera u krvi i krvnog tlaka, a onda su kod naše administratorice Ana Marije mogli provjeriti svoj status odaziva u nacionalnom programu i odmah dobiti testove koje mogu odnijeti kući i otestirati su svojim uvjetima i ako ih ne zovemo iz Zavoda za javno zdravstvo, znači da im je nalaz uredan, naravno da u svakom slučaju mogu provjeriti rezultat svoga testa, dakle ponovno pozivom na onaj naš broj telefona 0800 345 066 u Zavod za javno zdravstvo i saznati koji im je rezultat. Van ovakvih akcija, naravno prevencija je uvijek važna, uvijek se kod ovakvih bolesti životni stil spominje. Što ljudi mogu unaprijed napraviti da uopće ne bi možda ni sumnjali jednu ovakvu bolest? Rak debelog crijeva je bolest modernog društva i modernog doba. S njim je povezan kao najvažniji rizični čimbenik pretilost, znači debljina, smanjena tjelesna aktivnost, neuredna i nepravilna prehrana u kojoj obiluju koncentrirani ugljikohidrati i prerađeni šećeri, dakle malo povrća, malo voća, malo vlakana, pretjerana konzumacija alkohola, konzumacija i korištenje cigareta. To su sve rizični čimbenici koji se povezuju sa, znači, povećanim brojem novoboljelih od raka debelog crijeva. A to su u isti mah i čimbenici na koje možemo djelovati i koje možemo promijeniti. Ono što zaista ne možemo promijeniti je dob, jer svi starimo, a sa starenjem se i povećava sklon za razvoj zloćudnih bolesti, ne samo kod ovog sijela raka, nego i od ostalih sijela raka. Međutim, možemo pokušati živjeti zdravo, svakodnevno, barem pola sata se kretati, ne moramo raditi neku značajnu tjelesnu aktivnost, ali napraviti jednu lijepu šetnju, evo konkretno u Mokošici, zaista ljudi imaju predivnih mjesta za prošetat i učiniti lijepi džir dole na u staroj Mokošici na moru, tako da je to nešto s čime se može započeti raditi u preventivi. A drugo je prilagoditi prehranu, prestati pušiti ili ograničiti pušenje ili se javiti u naš Zavod za javno zdravstvo da se osobama pomogne u, znači, prestanku pušenja i da se na taj način isto nešto napravi za svoje zdravlje. Kada, nažalost, do neke dijagnoze i dođe, koliko smo daleko došli do liječenja, pogotovo u slučaju rane detekcije i sličnih pojava? Dakle, preventiva je najvažnije. Ranije otkrivanje bolesti je najvažnije. Preventivni pregled je najvažniji. Ali kad se bolest otkrije, ponavljam da se ona otkrije najčešće u uznapredovalom stadiju, naravno da postoje mogućnosti. Pitanje je da li će se prvo krenuti sa onkološkim liječenjem, kemoterapijama, da se promjene ovisno na kojem je to dijelu crijeva smanje, da bi se kasnije krenulo liječiti kirurškim putem ili će se krenuti prvo kirurškim putem. Sve naravno ovisi prvo i prvenstveno o našim gastroenterolozima koji rade pregled koji se zove kolonoskopija. Kolonoskopija je pregled crijeva koji isti mah je i dijagnostička i terapijska i to je zlatni standard u otkrivanju i praćenju ove bolesti. Zatim nam tu nastupaju patolozi naši koji na temelju nalaza kojeg dobiju mogu onkologu ponuditi mogućnosti i planirati liječenje za pacijente. I nakon toga kreće, znači, put oporavka. Ono što svakako treba reći, da 9 od 10 slučajeva raka koji su u Hrvatskoj otkriju, ako se na vrijeme otkriju, su
izlječivi u potpunosti. Evo, samo još vidjeli smo veliki interes zapravo danas jer nas očekiva još sličnih aktivnosti što se tiče ovog mjeseca. Naravno, mi planiramo sljedeći tjedan posjetiti i Metković. Također ćemo posjetiti i znači Dom zdravlja Dubrovnik. Naš štand isto tako možete pronaći u četvrtak. Dakle, 7 dana od danas. A u trećem tjednu ćemo posjetiti našu Korčulu i sa Ligom protiv raka, Pelješac, Korčula, Pelješac, Lastovo i Mljet, ćemo napraviti jednu javnozdravstvenu aktivnost i ovim putem bi se htjela zahvaliti svim patronažnim službama naših domova zdravlja, dakle Doma zdravlja Dubrovnik, Doma zdravlja Korčula i Doma zdravlja Metković i dragim patronažnim sestrama koji nam zaista pomažu da obilježimo ovaj mjesec. Isto tako i Ligi protiv raka, znači na Korčuli i Crvenom križu u Metković s kojim ćemo se vidjeti sljedeći tjedan. Hvala vam puno na razgovor. Hvala vama. Hvala i vama, dragi gledatelji. Čuli ste koji kod mnogih sličnih bolesti prevencija i rana detekcija su uvijek važni. Ovakve akcije su jako dobar početak. Mi se vraćamo našim vijestima. Policijski službenici službe kriminalističke policije policijske uprave Dubrovačko-neretvanske dovršili su kriminalističko istraživanje nad 28-godišnjim hrvatskim državljaninom koji se sumnjiči za kazneno djelo prostitucija. Temeljem raspisane potrage službe kriminalističke policije ove policijske uprave, osumnjičeni muškarac je uhićen jučer na postaji granične policije Vinjani Gornji, nakon čega je doveden na kriminalističko istraživanje kojim je utvrđeno kako je od 25. siječnja do 8. veljače ove godine, radi stjecanja protupravne imovinske koristi, poticao državljanku Argentine u dobi od 40 godina na pružanje seksualnih usluga na području Dubrovnika za različite novčane iznose. Zaradu su međusobno dijelili po pola, a 40-godišnjakinja u navedenom vremenskom razdoblju osumnjičenom je uplatila novčani iznos od najmanje 1800 eura, dok je ostatak zarađenog novca zadržala za sebe. Osumnjičeni je uz kaznenu prijavu predan u pritvorsku jedinicu ove policijske uprave, dok je 40-godišnja argentinska državljanka zbog odavanja prostituciji prekršajno sankcionirana. Još početkom studenog prošle godine jako olujno jugo oštetilo je meteorološki radar na Pelješcu. Tada su nam iz Državnog hidrometeorološkog zavoda javili kako su radovi na radaru trajali nešto duže nego obično, jer je popravak bio zahtjevan, a radne snage na terenu kronično nedostaje. Nakon što je radar popravljen, pitali smo zavod za detaljniji opis složenosti popravka, kao i informaciju koliko je sam popravak stajao. Izvođač radova je zamijenio valovod i kanalicu te ih montirao na toren tako da bi sada trebali biti otporniji na vjetar. Radarska slika suljenja postala je dostupna na našim mrežnim stranicama čim je 12. veljače radar pušten u testni rad. Troškova popravka za zavod nije bilo jer je do oštećenja valovoda došlo u garantnom roku. Dodajem da je ovaj radar kao i ostalih naših 5 novih radara meteorološki radar nabavljen evropskim sredstvima strukturnog projekta METMONIC koji provodi zavod i koji modernizira cjelokupnu meteorološku motriteljsku mrežu. To je najveći projekt u povijesti Državnog hidrometeorološkog zavoda. Na današnji dan 1970. oko 9 sati dogodila se prometna nezgoda tramvaja broj 5. Kola su prometovala na relaciji Pile-Lapad, a u uporabi su bila od 1910. kada je tramvaj pušten u redovno prometovanje. Tramvaj je zbog starosti i dotrajalosti kolosijeka iskočio iz tračnica negdje na zavoju kod starog dubrovačkog rodilišta, te se inercijom nastavio kretati niz današnju ulicu Branitelja Dubrovnika. Pri velikoj brzini probio je lijevi ogradni zid odmah do ulaska u staru gradsku jezgru i pao u park na Pilama. U nezgodi je poginula jedna osoba, dok ih je 14 ozlijeđeno. Prije mjesec dana započela je restauracija dubrovačkog tramvaja, koji je, otkako je 1970. prevezao svoje posljednje putnike, imao više namjena, lokacija i vlasnika. Sada je na obnovi kod gradskog prijevoznika Libertas, a ako se sve nastavi po planu, tramvaj bi mogao biti obnovljen do svog 115. rođendana, koji je sljedeće godine. Dubrovački tramvaj vozio je od 1910. pa sve do 1970.
U svojih 60 godina doživio je puno toga, a zadnji ga je vozio upravo Đuro Štaka. Ja vozio sam tramvaj 22-23 godine, pune. I onda 70. ukinuli se ga, zato što je bio skliznuo sa bolnice, skliznuo, upile je bio pošao da je. I onda su ga ukinuli. I tako, bilo je fino kad je bio tramvaj. Bilo je jedan fina, mislim, to je bilo lijepo, prikolica i travanj i tako. U tijeku je restauracija kojoj je prisustovao i gospodin Štaka. Pa dobro, super sam zadovoljan, baš sam ga vozio. Oni što sede u oni tamo u oni komolcu, tamo što sam, ja sam baš njega zadnjeg uveo i tako. To je bilo 70. Bilo je fino onda, bilo loše, ali bilo je, mislim, ujutro trebao si rano biti, u 5 sati si trebao već biti, u 5:15 trebao oni iz Pila, oni iz Gruža i tako. O planu restauracije tramvaja krenulo se govoriti još prošle godine. Lokacija na kojoj će tramvaj biti izložen još nije odlučena. Čini se kako bi ga mnogi voljeli vidjeti upravo na Pilama. Baš super, bio sam sretan, sve vidio. Nego trebalo bi još da bude, još neđe stavi jednoga i prikolicu. To bi nam je bilo da ga stavimo tu, desetku, i jednu i prikolicu. A jednoga bi trebalo nekle i stavi ga u Gružu, ili u Lapad, neće. Dubrovački tramvaj važan je dio novije urbane povijesti grada. 20. ožujka 1970. prevezao je svoje zadnje putnike, a čak 5000 ljudi se okupilo kako bi ga ispratilo. Žao mi je bilo i radi svega i radi naroda. Narod je, čak su neke žene i plakale kad su ga ukinuli. Tako. U svoje doba tramvaj je pojedinim građanima bio jedini način prijevoza. Reć, ja sam došao mlad, mislim, u remiziju, onda je bila remiza. Bila mi je 17 godina i tako. Tako je bilo, bilo je teško. Teško je bilo, nije bilo prevoza na posao, iz posla. Ja sam išao, kad stojao poslije Tomarija, u remizi radi. Morao se pješke iti iz posla i na posao. Dubrovački tramvaj simbol je dubrovačkog građanskog života 20. stoljeća, a njegova obnova je od velikog značaja za povijest i turizam grada. Meta mijenja algoritam preporuka sadržaja. Što to znači za korisnika stranica kao što su Facebook? Donosimo u Libertas hashtagu. Tom Ellison, jedna od najvažnijih osoba Facebooka koja nadgleda razvoj te društvene mreže, ovaj tjedan najavio strategiju tehnološkog razvoja za kompaniju Meta tijekom sljedeće 2 godine. Noviteti koje pripremaju i već testiraju prvenstveno se odnose na način preporuke videozapisa koji će osjetiti korisnici Facebookova feeda, grupa kao i Reelsa. Jedan od prioriteta tvrtke je konkuriranje TikToku, koji je poznat upravo po odličnom algoritmu preporuke sadržaja koji dobro zna što korisnici vole gledati te im prikazuje upravo takav sadržaj, čime ih zadržava jako dugo unutar aplikacije. Meta sada također mijenja svoj algoritam te ulaže značajne resurse u razvoj i treniranje umjetne inteligencije koja će pokretati taj algoritam za preporuku videozapisa na Facebooku i svim drugim platformama. Kompanija je već počela testirati i koristiti taj sustav preporuke sadržaja na Reelsima, a rezultati su prilično impresivni. Naime, pokazalo se kako je novi AI algoritam, kada su ga koristili na Reelsu, utjecao na povećanje vremena koje su korisnici proveli na toj mreži od 8-10%. S obzirom na to da se novi engine za preporuku video sadržaja na Reelsu pokazao iznimno učinkovitim, Meta ga je odlučila koristiti na drugim proizvodima. Do sad su za Reelse, Facebook feed i grupe koristili različit algoritam za preporuke sadržaja, no u budućnosti namjeravaju koristiti isti AI engine za sve te proizvode. Za sve korisnike ove društvene mreže to znači jedno, preporuke sadržaja koje će im se prikazivati trebale bi biti još bolje, te će im algoritam predlagati sadržaj koji bi njima trebao biti zanimljiv, što bi na kraju trebalo rezultirati s više vremena koje će korisnici provesti zalijepljeni za te platforme. Kreditiranje poduzeća je usporeno zbog smirivanja inflacije. Više u poslovnim vijestima. Imovina banaka koje posluju u Hrvatskoj u prošloj godini porasla je za 3,5% na gotovo 80 milijardi eura, dok je dobit banaka gotovo udvostručena u odnosu na 2022. Prijenos kamatnih stopa se najmanje osjetio na stambenim kreditima, pri čemu su kamate u Hrvatskoj porasle za oko četvrtinu.
S druge strane, prijenos kamatnih stopa se najviše osjetio s rastom od 79%, kod kredita poduzeća s glavnicom kredita većom od 1 milijun eura. Ukupni neto kamatni prihod banaka lani je porastao za 842 milijuna eura, a oko 3/4 rasta povezano je s kreditima i depozitima unutar financijskog sektora. Manji dio ukupnog povećanja neto kamatnog prihoda, oko 12%, proizašao je iz depozitno-kreditnih odnosa s državom, a 16% iz odnosa s poduzećima. Rast stambenih kredita u 2023. je nastavljen po stabilnoj godišnjoj stopi od oko 10%, dok glavno obilježje prošle godine u segmentu kreditiranja predstavlja snažan oporavak potrošačkih kredita. Godišnja stopa rasta gotovinskih nenamjenskih kredita krajem godine je dostigla dvoznamenkasti rast, a u siječnju 2024. je iznosila 12%, što je najvećim dijelom posljedica rasta plaća i rasta optimizma potrošača. Petak bi mogao ponuditi dulja sunčana razdoblja, iako i dalje stoji vjerojatnost za malo kiše. Slijedi vremenska prognoza. Promjenljivo ponegdje pretežno oblačno, mjestimična kiša uglavnom prije podne, a mogući su i pljuskovi s grmljavinom, puše jugo. Najviša dnevna temperatura zraka od 9 do 15 celzijevih stupnjeva. Župa Dubrovačka, Mokošica, Gorica i Cavtat imali su 12, a Gruda, Lapad i Gruž 13 celzijevih stupnjeva. Trsteno je imalo 11, Ploče, Lastovo, Metković 12, Ston 13, a Mljet i Kočula 14 celzijevih stupnjeva. Sutra umjereno do pretežno oblačno, dulja sunčana razdoblja ponegdje na Jadranu, mjestimice malo kiše, uglavnom prije podne, a na jugu i na istoku i u drugom dijelu dana. Na Jadranu jugo u jačanju prema kraju dana, a ujutro još mjestimice bura. Najviša dnevna temperatura zraka od 7 do 15. Biometeorološke prilike bit će povoljnije nego prethodnog dana, no vrijeme i dalje neće biti sasvim stabilno. Nepovoljan utjecaj vremena bit će izraženiji u Gorskoj Hrvatskoj i na Južnom Jadranu. Uz niže temperature zraka u odnosu na prethodni dan te prestanak oborine, neki meteoropati i kronični bolesnici mogu osjetiti blago poboljšanje općeg stanja. Večeras u 20 sati u programu Libertas televizije ne propustite novu epizodu emisije Uzulicu, nizulicu. Evo koga je Boris Njavro ovaj put ugostio. Gospođe i gospari, čeljadi grada, idemo još jedan džir Uzulicu, nizulicu Libertas TV, redovno četvrtkom u 8 na večer u 20 sati, a repriza vam ako propustite u petak popodne u 16 sati, popodne u 4. Uzulicu, nizulicu, još jednim dragim gosparom čeljadi grada, naš znani šetar Stradunom i ostalim dijelovima grada, nekadašnji veliki sjajni roker, brodomodelar i što sve ne, bit će priča predivna. Jel tako, moj dragi gostu, Mladen Mitić? Dobar večer, hvala vam što ste me pozvali. I u emisiji očekujemo? I u emisiji očekujemo puno informacija kako iz moje mladosti, moje perioda bavljenja glazbom, tako i danas, kako me ljudi više poznaju, znači period gdje se bavim isključivo brodom utekarstvom. Mladi Mitić, dan uoči dana žena u četvrtak, 7. ožujka 20 sati je vaš i naš gost. Vidite. Odlična je ovo pozivnica za ostanak uz večernji program Libertas televizije. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u vijestima. Hvala vam lijepa na pozornosti i srdačan pozdrav.